Sljedeća tačka dnevnog reda je odluka o usvajanju programa prioritetnih projekata u oblasti komunalne infrastrukture za 2024. godinu. Ima li izvjestilac komisije za statut i propise potrebe da bliže upozna vijeće u mišljenju radnog tijela? Ima gospodin Hasanović Selmović Bego, predsjednik komisije. Selam aleikum, dobar dan. Poštovano predsjedništvo, poštovani prisutni, dana 26. januara 2024. godine u 14 sati Komisija za statut i propise održala je svoju 34. redovnu sjednicu. Na navedenoj sjednici Komisija je razmatrala sve materijale koji su predloženi za 33. redovnu sjednicu Općinskog vijeća. Razmatrajući te materijale, Komisija je konstatovala da su svi predloženi materijali i odluke koje su predložene u navedenim materijalima u skladu sa važećim zakonima, statutom općine i drugim podzakonskim propisima. Komisija nije imala primjedbi na pravni osnov niti po jednoj tačci. Zahvaljujem. Hvala. Ima li ovlašteni predlagač potrebu za uvodno izlaganje? Ima Fetah Kadrić, pomoćnik načelnika. Selam im, pozdravljam. Malo sam prevađen kroz novost, govorim pa ću pokušati da danas budem kratak. Znači, predsjedavajući, nisam vas čuo, možete ponoviti. Ništa, ništa mi je. Ma, danas se pred nama nalazi ova odluka o usvajanju programa prioriteta kao i svake godine. Provedena je procedura putem savjeta mjesnih zajednica sa građanima u okviru rasprave o budžetu i sa političkim strankama koje participiraju u općinskom vijeću pojedinačno, znači sa svakom. Predloženi program je, da kažem, urađen u skladu sa stvarnim potrebama građana općine Vogošća. Znači, u njemu se nalazi svi oni prioriteti koje smo dobili i sa terena, a i određeni stavovi službi koji odražavaju neko trenutno stanje. Toliko, hvala. Hvala. Javila se kod vijećnika za riječ. Konstatuje da nema prijavljenih učesnika u raspravi, zatvorena rasprava, stavljena je izjašnjavanje odluku o usvajanju programa prioritetnih projekata oblasti komunalne infrastrukture za 2024. godinu. Molim da se izjasnite. Konstatujem da odluka o usvajanju programa prioritetnih projekata u oblasti komunalne infrastrukture za 2024. godinu donesena jednoglasno sa 21 glasom.